Zdravo, dobrodošli u Storyline Online u organizaciji Screen Actors Guild Foundation. Zovem se Ernest Borgnine i danas ćemo čitati knjigu Dugin riba, autora Marcusa Pfistera. U redu, krenimo. Daleko u dubokom plavom moru živjela je riba. Ne obična riba, već najljepša riba u cijelom oceanu. Njene kraljušti bile su svake nijanse plave, zelene i ljubičaste, s blistavim srebrnim kraljuštima među njima. Prekrasno. Ostale ribe bile su zadivljene njegovom ljepotom. Zvale su ga Dugin riba. Hajde, Dugin ribo, zvale bi ga. Dođi se igrati s nama. Ali Dugin riba bi samo klizio mimo, ponosan i tih, puštajući da njegove krljušti svjetlucaju. Jednog dana, mala plava riba pošla je za njim. Dugin ribo, pozvala je, čekaj me, molim te, daj mi jednu od svojih sjajnih krljušti. Tako su divne, a ti ih imaš toliko. Hoćeš da ti dam jednu od mojih posebnih krljušti? Tko misliš da si? Povikao je Dugin riba. Odlazi od mene. Šokirana, mala plava riba otplivala je. Bio je toliko uzrujan da je ispričao svim svojim prijateljima što se dogodilo. Od tada nitko nije htio imati posla s Duginom ribom. Okretali su se kad bi prolazio. Čemu blistave svjetlucave krljušti ako ih nitko ne cijeni? Sada je bio najusamljenija riba u cijelom oceanu. Jednog dana izlio je svoje probleme zvijezdači. Stvarno sam lijep, zašto me nitko ne voli? Na to ti ne mogu odgovoriti, rekla je zvijezdača. Ali ako odeš iza koraljnog grebena do duboke špilje, pronaći ćeš mudru hobotnicu. Možda ti ona može pomoći. Dugin riba pronašao je špilju. Unutra je bilo vrlo mračno i ništa nije vidio. Odjednom su ga dva oka zaslijepila sjajem i hobotnica je izronila iz tame. Čekala sam te, rekla je hobotnica dubokim glasom. Valovi su mi ispričali tvoju priču. Ovo je moj savjet. Podijeli po jednu svjetlucavu krljušt svakoj drugoj ribi. Više nećeš biti najljepša riba u moru, ali ćeš otkriti kako biti sretan. Ja ne mogu. Počela je Dugin riba, ali hobotnica je već nestala u tamnom oblaku tinte. Odreći se svojih krljušti, mojih prekrasnih, sjajnih krljušti. Nikada. Kako bih ikada bio sretan bez njih? Odjednom je osjetio lagani dodir peraje. Mala plava riba se vratila. Dugin ribo, molim te, nemoj se ljutiti, samo želim jednu malu krljušt. Dugin riba je oklijevao. Samo jedna vrlo mala svjetlucava krljušt, pomislio je. Možda mi ne bi nedostajala samo jedna. Pažljivo Dugin riba izvadio je najmanju krljušt i dao je maloj ribi. O, hvala, puno hvala. Veselo je uzviknula mala plava riba dok je stavljao sjajnu krljušt među svoje plave. Čudan osjećaj obuzeo je Dugina ribu. Dugo je promatrao malu plavu ribu kako pliva naprijed natrag sa svojom novom krljušti koja je svjetlucala u vodi. Mala plava riba jurila je oceanom sa svjetlucavom krljušti.
Pa nije prošlo dugo prije nego što su Dugina ribu okružile druge ribe. Svi su htjeli svjetlucavu krljušt. Dugin riba dijelio je svoje krljušti lijevo i desno, i što je više dijelio, to je bio sve sretniji. Kad je voda oko njega bila ispunjena svjetlucavim krljuštima, napokon se osjećao kao kod kuće među drugim ribama. Na kraju je Dugin riba imao samo jednu sjajnu krljušt. Njegov najvrijedniji posjed bio je podijeljen, a ipak je bio vrlo sretan. Hajde, Dugin ribo, zvale su ga, dođi se igrati s nama. Evo me, rekao je Dugin riba i, sretan poput prskanja vode, otplivao je pridružiti se svojim prijateljima. Nije li to divno? To je Dugin riba, autora Markusa Pfistera. U redu.